19. sati, dobrovečer, dobrodošli u Dnevnik. Ja sam Vlado Marić, ovo je Vijest dana. Poruke ohrabrenja za zemlje koje su na putu eurointegracija sa 12. Dubrovačkog foruma. Stabilnost u regiji iskoristiti za ekonomsku ekspanziju, poruka ministra vanjskih poslova BiH Igora Crnatka. Ostanite s nama iz večerašnjeg Dnevnika još izdvaja. Ekskluzivno za N1 govorio Hojt Yi, zamjenik pomoćnika državnog tajnika SAD-a. Saznajte što kaže o europskom i putu Bosne i Hercegovine ka NATO savezu. Čelnik pokreta Slobodnih građana i bivši kandidat za predsjednika Srbije Saša Janković potvrdio za N1 da će nazočiti obilježavanju 22. godišnjice genocida u Srebrenici i ukopu žrtava. 10 dana do komemoracije dolazak potvrdio i čelnik Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenad Čanak. Hrvatska i Slovenija u pat poziciji nakon odluke arbitražnog suda o Piranskom zaljevu. Slovenija će idući tjedan Hrvatskoj poslati posebnu notu glede implementacije arbitražne presude o granici. Onda imamo tu jedan različit stav. Sutra sunčano, poslije podne s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Igor Crnatak, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, sudjelovao je danas na ministarskom dijelu Dubrovnik foruma 2017. zajedno sa najvišim dužnosnicima regije, predstavnicima Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. U Dubrovniku je naime održan 12. Dubrovnik forum koji je ove godine održan pod nazivom Jadransko-mediteranska suradnja i sigurnost u jugoistočnoj Europi. Glavne teme foruma bile su sigurnost i stabilnost Sredozemlja, gospodarstvo i okolište, međusobni dijalog, obrazovanje i mladi. Mir i stabilnost u regiji moraju biti iskorišteni za ekonomsku ekspanziju kako bi se ljudima osigurale ne samo reforme na papiru, nego istinsko poboljšanje u svakodnevnom životu. Poručuje to u Dubrovniku ministar Crnatak. Iz Dubrovnika izvještava Ivana Dragičević. Lideri regije zaključili su ovdje na kraju Dubrovnik foruma kako je pitanje globalnih izazova, radikalizacije, terorizma, ekstremizma, pitanje zaštite europskih vanjskih granica, reguliranje migrantske krize, nešto što se vrlo jako reflektira i na jugoistok Europe. Stoga je podcrtali su vrlo važno zadržati na agendi pitanje proširenje Unije, ali i međusobnu suradnju zemalja u regiji. Sa kvalitetnim dijalogom koji vodimo sa našim susjedima, Hrvatska će sigurno biti jedna od onih zemalja koja može biti predvodnica podcrtavanja ambicija europskog ujedinjenja i europskog proširenja. Na kraju panela srbijanski ministar vanjskih poslova Ivica Dačić preuzeo je riječ i nasmijao sve prisutne. Želim da vam kažem da treba da budemo racionalni i praktični. Sada mi da nateramo i da se ubeđujemo ko će koga ovdje više da voli. Znate, evo sama ta činjenica, da sam ja ovdje govorio na srpskom, a svi ste me ovdje razumeli. Isto kao što sam ja vas sve razumeo, osim Hašima, a i on će da nauči još malo, da govori da na sreću ili na žalost delimo taj prostor. Iz Dubrovnika su danas bile odašiljane samo pozitivne poruke za regiju. Poruke suradnje, dobro susjedstva i međusobne podrške. Koliko će se te vesele i optimistične poruke provoditi u djelo, pogotovo nakon odluke arbitražnog suda o graničnom sporu Hrvatske i Slovenije, vidjet će se u skoroj budućnosti. Ivana Dragičević, N1, Dubrovnik. O sporu Hrvatske i Slovenije nešto kasnije u Dnevniku, a sada pogledajte dio ekskluzivnog intervjua koji je u Dubrovniku sa zamjenikom pomoćnika državnog tajnika SAD-a Brianom Hojtijem snimila naša Ivana Dragičević. There are a lot of doubts about US involvement, let's say, in Southeast Europe with the change of administration, but your activities in recent months here showed that US is still, let's say, very, very present. What are the messages that you give to other Western Balkan countries which are not EU and NATO members, as Croatia, Slovenia, specifically Serbia? You were at inauguration of Mr. Vucic, Bosnia, Herzegovina, Kosovo, and as well Macedonia, which now has the new government. Yes, our first message is that the United States is committed to maintaining and strengthening the relationships we have in this region, that our policies over the last several administrations, for the last two decades,
our policies have been constant. It's because they're based on U.S. Interests, U.S. values, which have not changed. The other message, I think, to the countries, as you mentioned, that are aspiring to join the EU, to join NATO, is that it is possible. NATO's door is open. What I understand from my European partners is that European accession is still a valid prospect for those countries that are willing to make the hard decisions, the reforms, the political sacrifices, and sometimes economic sacrifices, in order to meet the high standards of these institutions. Zajednička sjednica Vijeća ministara BiH i vlade Hrvatske zakazana je za 7. srpnja u Sarajevu. Iako u prvi plan dolaze teme iz oblasti prometne infrastrukture i trgovinske razmjene, na sjednici bi se mogla naći i brojna otvorena pitanja koja su u prethodnom periodu obilježila odnose između dvije zemlje. Odnose dvije zemlje zvaničnici često ocjenjuju iskrenim i dobrim. Ipak na sjednici koju će predvoditi Denis Vizdić i Andrej Plenković, za stolom će se naći mnoštvo nerješenih i nagomilanih pitanja. Tako bi Hrvatska već početkom naredne sedmice iz Piranskog zaljeva fokus trebala preseliti na južne granice. S Bosnom i Hercegovinom dijeli više od 1000 km granice. Od toga je procjenjuje se oko 5% sporno. Više od 20 godina od potpisivanja, ugovor o državnoj granici nijedna od strana nije ratifikovala. Bitno je razgovarati, ucjene treba zaboraviti, smatra ministar Igor Crnadak. Tako ne očekujemo ni sutra kada mi budemo ulazili u Europsku uniju, u Schengen ili ne znam koju drugu integraciju. Tako da iz tog ugla zaista se nadam ovdje jednom dogovoru sa što manje nekakvog zemljotresa i što manje posljedica u regionu. Hrvatska je najznačajniji vanjsko-trgovinski partner BiH. Robna razmjena bilježi konstantan rast, no preko granica su se često razmjenjivale i brojne nesuglasice. Blokada izvoza BH mlijeka i mliječnih proizvoda u Europsku uniju, potom i bojkot hrvatskih proizvoda na BH policama. Kriza u Agrokoru i najava zatvaranja dijela Konzumovih prodavnica obilježili su prethodni period. Nadam se da neće mnogo radnih mjesta se ukinuti, zatvorit će se neprofitni objekti, odnosno neke trgovine koje se nalaze jedna pored druge ili one koje ne posluju pozitivno u ovom momentu. Godinama je odnose dvije zemlje mučilo i pitanje izgradnje Pelješkog mosta. Sredstva su od Europske komisije odobrena, projekat sve izvjesniji. Iz Hrvatske kažu, saslušali su i zahtjeve druge strane. No u Hrvatskoj i dalje ne žele čuti glas 200.000 bosansko-hercegovačkih stanovnika u Unsko-sanskom slivu, koji izgradnju odlagališta nuklearnog otpada u Trgovskoj gori smatraju nedopustivom. U tome imaju podršku i komšija sa druge obale. Pošto je opština Dvor najavila već proteste i blokiranje granice, mislim da ćemo surađivati sa njima. Bilbord će biti, znači, sa jasnim porukama ispred gradova Banja Luke, Prijedora, Bihaća, Krupe. A protestovali su i građani Hrvatske u Slavonskom Brodu, gradu, kako tvrde, s najviše oboljele djece po glavi stanovnika. Uzrok vide u zagađenom zraku koji se širi iz rafinerije u Bosanskom Brodu. Strasti su se smirile najavom vlasti i predstavnika kompanije iz Rusije da će se kroz proces plinofikacije uključiti u rješavanje problema. Još jedna tema na sjednici. Ja se nadam da ćemo prije sljedeće sezone grijanja, kad se još više optereti zrak ovdje u Slavonskom Brodu, riješiti ili imati rješenje na vidiku. U svemu ne treba zaboraviti ni političke odnose. Iako veliki zagovornici ubrzanijeg euroatlantskog puta BiH, zvaničnici Hrvatske često na evropskom, ali i BH tlu pokušavaju djelovati pri rješavanju takozvanog hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini. Emocije uzburkava i prošlost, te do kraja godine najavljena presuda šestorici političkih i vojnih lidera nekadašnje Herceg Bosne. Edip Bajrović, N1 Sarajevo. Ostanite s nama u nastavku Dnevnika, pogledajte. Potresna priča iz okolice Srebrenice, priča Salihe Osmanović koja je u genocidu u Srebrenici izgubila sve muškarce. Da sam živ, da nemam hljeba da jedim. Boga.
Još 10 dana ostalo je do 11. srpnja još jedne tužne godišnjice obilježavanja genocida u Srebrenici. Kako je priopćeno iz Instituta za nestale osobe BiH, do sada je identificirano 70 žrtava genocida za dženazu 11. srpnja u Memorialnom centru Potočari. Među žrtvama je i 7 malodobnika. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana u Potočarima je Damir Suljić, koji je kada ubijen imao samo 15 godina. Do sada su u Potočarima ukopani posmrtni ostaci 6429 žrtava genocida, a 233 žrtve genocida ukopane su na lokalnim mezarima. Inače, u ponedjeljak će biti završene i sve pripreme i provjere kako bi 8. srpnja sudionici Marša mira nezuk Potočari krenuli na trodnevni put spasa dugačak 105 km. Do sada se prijavilo više od 3000 osoba, ali organizatori očekuju da će konačan broj premašiti i 5000 osoba sudionika marša. Zajedno je osobno potvrdio da 11. srpnja dolazi u Potočare čelnik pokreta slobodnih građana i bivši kandidat za predsjednika Srbije Saša Janković. On će nazočiti obilježavanju 22. godišnjice genocida u Srebrenici i ukopu žrtava. Čelnik Lige socijaldemokrata Vojvodine i bivši predsjednički kandidat na izborima u Srbiji, Nenad Čanak, potvrdio je također da će nazočiti obilježavanju godišnjice genocida u Srebrenici. Na njegovo pitanje prije nekoliko dana tko će ove godine od vlasti u Srbiji ići u Potočare, nova premijer Ana Brnabić rekla je da će se o tomu odlučiti kasnije. A 30 km od Srebrenica u selu Dobrak naša ekipa posjetila je Salihu Osmanović, suprugu u genocidu stradalog Rame i majku stradalih Edina i Nermina. Ova žena danas je prepuštena sama sebi. Adisa Imamović u priči donosi kakav je život ove povratnice bez muške ruke u kući. Prazno dvorište, jedna stolica i jedne papuče ispred ulaznih vrata. Vrata preko čijeg praga danas koračaju samo stope Salihe Osmanović. Nekada je ovo dvorište bilo puno života. Umjesto dječjih osmijeha i igre, samoće i sjećanje na sretniju prošlost. I tako već 22 godine. Ja sam sretan i presretan imala život. U meni, moj muž, on je radio u Beogradu, beogradska firma. Bio u Alžiru, Tunisu, Libiji. I zato sam se i vratila, što mi je bio lijep život, bar nek znaju duše da sam ja došla. A vratila se tamo gdje je sve počelo i nastavila sama. Uređena porodična kuća, cvijeće, bašta, sve to uradila svojim rukama, bez ičije pomoći. Sadim cvijeće, sadim baštu, ovako nekad sa kunama ono malo, svaki dan nešto preživljavaš. Zimi ovako uzmem pletivo, pletim. Povratak u porodičnu kuću nije bio nimalo lak. Stotine kilometara Saliha je prošla, uglavnom usamljena. Od Zgunja i Barovića, Osata, Srebrenice, Kladnja, Puračića, Tuzle, do Jasenice i Sarajeva, iz Dobraka ne ide dalje. Meni zovu Srebrenicu, ako vam nije problem, ako budem mogla naći auto, neko mi da ja ću doći, ako ne bude, ja nemam izbora. Nije imala izbora ni 8. maja 1995. kada je bila primorana sa sinovima Edinom i Nerminom i mužem Ramom napustiti ovu kuću. Mlađi sin Edin poginuo je 6. jula. 11. jula Nermin i Ramo spas su potražili u šumu. Svijet ih je upoznao godinama nakon smrti. Nermine! Posmrtni ostaci Nermina Osmanovića pronađeni su u masovnoj grobnici u Snagovu, a Ramini u Zelenom jadru. Ukopani su 2009. Saliha ima 3 slike. Ostale su spaljene. Slike sinova joj je nakon rata poklonio učitelj. Na poklon je dobila i Raminu sliku. Da sam živ, da nemam hljeba da jedim. Boga. Kad ne bi ništa imala. Kad to ode u školu, prije me ode u školu, pa što ih nema. Uda kuća nije bilo. Što ih nima, očekivam ih. I tako će ih čekati do kraja života, iako svjesna da neće dočekati. No ostaju sjećanja i simboli ove porodične tragedije, spomenik Rami u centru Sarajeva, u novo otvorenom muzeju, memorialnom centru u Potočarima, Ramina i Nerminova priča dobila je posebnu sobu. Sve to Salihi oduzima san. Na mjestu gdje je nekada bila najsretnija, danas na to mjesto ostaje sama. U sjećanju na trenutke koji se više nikada neće vratiti. Adisa Imamović, N1, Dobrak.
Asocijacija Zajedno za BH Malinu najavila je da će organizirati mirnu prosvjednu šetnju u velikom broju gradova i pred zgradom vlade Federacije BiH u Sarajevu, koliko do 7. srpnja ne dođe do usklađivanja otkupne cijene malina sa cijenom malina griza na europskom tržištu. Okupit ćemo proizvođače malina iz cijele BiH 7. srpnja i uputiti se u Sarajevo pred zgradu vlade federacije, poručuju iz asocijacije, ukoliko ne bude udovoljeno njihovim zahtjevima. Za sutra u 11:55 ispred zgrade vlade federacije najavljene su prosvjedi poljoprivrednika i malinara. Zbog istog razloga prije nekoliko dana je u Srbiji održan sličan prosvjed. 20. dan kako skupina nezadovoljnih razvlačenih branitelja prosvjeduje ispred zgrade vlade federacije. Traže omogućavanje mjesečnih naknada te formiranje jedinstvenog registra kojima, kažu, ne bi više bili diskriminirani. Predstavnici vlade federacije BiH poručili su kako za sve zahtjeve branitelja jednostavno nema dovoljno sredstava u proračunu. Kako je danas najavljeno, 4. srpnja će u Zenici biti održan mirni skup potpore braniteljima, a prema nekim najavama i razvlačeni branitelji iz Zenice trebali bi doći u Sarajevo ispred zgrade vlade federacije. U nastavku o sporu između Hrvatske i Srbije, da bi se pomaknuli iz pat pozicije nakon odluke arbitražnog suda, popustiti mora ili Slovenija ili Hrvatska. Ne samo da to ne namjeravaju obje zemlje, već se stječe dojam da su čvršće nego ikada u svojim pozicijama. U prvi plan sada dolaze diplomatsko oružje. Drugim riječima, sada će se vidjeti tko ima jačeg prijatelja. Povrh svega, Ministarstvo unutarnjih poslova Hrvatske objavilo je danas kako je hrvatska policija zabilježila 3 slučaja povrede crte razgraničenja u Savudrijskoj vali. Hrvatska ne popušta, ali ne popušta ni Slovenija. Već idući tjedan u Zagreb stiže slovenska nota o provedbi arbitraže. To je po meni logično ukoliko Slovenija ide sa tezom da je sve bilo idealno u arbitražnom procesu nakon što je i od strane Slovenije imenovani sudac i slovenska agentica sami su dali ostavke nakon što bivši predsjednik Međunarodnog suda Abram, kad se upoznaje sa slučajem, nakon 7 dana daje ostavku, da je onda baš sve čisto i divno, onda imamo tu jedan različit stav. Slovenija će idući tjedan Hrvatskoj poslati posebnu notu glede implementacije arbitražne presude o granici. Započet ćemo pripreme, a dotad bi svako izazivanje s jedne ili druge strane bilo neprimjereno. Sve građane, pa i ribare, pozivam da se suzdrže od takvih postupaka, jer bi svaka provokacija pogoršala naše međusobne odnose. Miro Cerar diplomatsku notu ne odgađa ni zbog najavljenog sastanka s Plenkovićem u Ljubljani. Dapače, napominje da o novim rješenjima ne želi razgovarati. Vlada će imenovati i posebnu skupinu koja će koordinirati provedbu odluke arbitražnog suda. Ta skupina će koordinirati različita ministarstva kako bi službeni organi vlasti što lakše implementirali odluku. Diplomatski pritisci na Hrvatsku krenuli su još na dan presude. Njemačka se svrstala na stranu Slovenije. Plenković u tome ne vidi ništa posebno. Kako bih ja rekao, nećemo biti impresionirani, jel tako? Dakle, mislim da su ovo teme koje su prije svega bilateralnog karaktera, koje se trebaju urediti sukladno međunarodnom pravu, to je naša pozicija. I Hrvatska je privržena međunarodnom pravu i poštivanju presuda međunarodnih sudova, arbitraža, ali kada je u njima sve korektno. Dok se hrvatska strana ne da impresionirati, Slovenska je u snažnoj diplomatskoj ofenzivi. Idući tjedan očekuje se i reakcija Europske komisije, a stav je zauzeo i SAD. We're on both sides. Mi smo na obje strane, mi smo saveznici i sa Slovenijom i s Hrvatskom. SAD se opredijelio za savez s obje zemlje. Zalagali smo se za stabilnost, sigurnost i prosperitet i Hrvatske i Slovenije. Čvrsto vjerujemo u sposobnost vlade obiju zemalja da nađu rješenje i krenu dalje. I na to ih ovim putem potičemo. Hrvatska otvorena pitanja oko granice ima i s drugim zemljama. Postoji li mogućnost i da sa Srbijom završi na arbitraži? Vjerujem da je puno bolje ići na međunarodne sudove koji se time bave, čvrsto se držati međunarodnog prava. Nažalost, ovaj arbitražni postupak sa Slovenijom pokazao je, ne zbog Hrvatske, nego zbog slovenske strane, da je on bio kompromitiran. Dakle, možda je najbolje rješenje tamo gdje nema, odnosno siguran sam da je najbolje rješenje tamo gdje nema bilateralnog dogovora da se ide pred međunarodne sudove. Stav Hrvatske za sad je jedinstven. Arbitražu ne priznaje bez obzira na diplomatske pritiske, a za očekivati je da će takvih pritisaka biti sve više. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Ostanite s nama u nastavku Vijesti svijeta, a nakon toga ne propustite. Priču o ljubavi, suživotu i pravilno usmjerenoj energiji u Mostaru.
Najmanje 17 osoba ranjeno je u pucnjavi koja se dogodila u noćnom klubu u gradu Little Rock u američkoj saveznoj državi Arkansas. Policija je priopćila da je u tijeku istraga u svezi s ovim događajem. Šef policije potvrdio da je do pucnjave došlo u jutarnjim satima, te da je najvjerojatnije riječ o razmiricama između ljudi koji su se nalazili u ovom ugostiteljskom objektu. Iz policije su potvrdili da je ranjeno 17 osoba, te da je jedna među njima koja se nalazila u kritičnom stanju sada stabilna. Poručili su da ne vjeruju da je ovaj incident povezan sa terorizmom. New York ipak nije bio žrtva terorističkog čina. Liječnik koji je ostao bez posla u njujorškoj gradskoj bolnici pucao je u bolničkoj zgradi te ubio liječnicu i ranio 6 osoba prije nego je počinio samoubojstvo, poručili su iz policije, dodajući da je nasilje očito povezano sa sporom oko radnog mjesta. Gradonačelnik Bill de Blasio rekao je da je pucnjava bila izolirani incident te da se čini da je povezan sa bivšim radnim mjestom napadača. Ustvrdio je da nije riječ o terorističkom činu. Na početku želim reći hvala Bogu da ovo nije čin terorizma. To je izolirani incident, čini se da je povezano s radnim mjestom, ali toga ne čini manje tragičnim ili strašnim. Jedan liječnik je mrtav i postoji nekoliko liječnika koji se sada bore za svoje živote među onima koji su ranjeni. Kao što znate, ubojica se ubio, ali ne prije nego što je učinio strašnu štetu. U nastavku domaće teme, za nešto više od pola sata u Mostaru će biti održana promocija knjige Stenogrami o podjeli Bosne. Stoga idemo uživo do Mostara, tamo je naša Dženana Kaminić. Dženana, tko su gosti Mostara ove večeri i što se nalazi u spomenutoj knjizi? Evo, Vlado, o knjizi će govoriti bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić, Viktor Ivančić, zatim Drago Bojić, Senad Pećanin, Nedžad Maksumić. Kako su kazali organizatori, to su autentični zapisi, zapravo transkripti razgovora koje je Franjo Tuđman vodio sa svojim partnerima i saučesnicima u zločinačkom projektu poboljšavanja granica Hrvatske države u razdoblju 1991. do 1995. godine. Zapisi se nalaze i u posjedu Međunarodnog suda za ratne zločine sa sjedištem u Hagu. A upravo zahvaljujući Stjepanu Mesiću, tužilaštvo Međunarodnog suda za ratne zločine u Hagu je i saznalo za postojanje ovih zapisa. Dakle, večeras u 20 sati promocija ove knjige u hotelu Bristol. Kako su nam kazali izdavači, Centar za kritičko mišljenje i Tačno.net, veliki dio odnosi se na Mostar, na podjelu Mostaru, raspravu o granicama, rušenju mosta. Kažu kako je riječ o dragocjenoj historijskoj građi, čiji će značaj biti neprocjenjiv, čiji svaki dio posebno, kao i sva svjedočanstva u cjelini, predstavlja i prvorazredni izvor informacija. Dženana, kakav je život danas na ulicama Mostara, za koji mnogi kažu da je duboko podijeljen grad? Pa evo, prije 13 godina Mostar je administrativno ujedinjen i od tada se u ovom gradu ništa nije promijenilo. Još uvijek su prisutne priče o podijeljenosti koje, nažalost, uvijek imaju nekako jači odjek od onih pozitivnih o suživotu i zajedništvu. U ukupnom nestabilnom ambijentu politizira se sve, kultura, ekonomija, zdravstvo, a Mostarci svakodnevni život pokušavaju uklopiti u što normalnije okvire. 21-godišnji Merdin i Martina prije godinu i pol upoznali su se preko Crvenog križa i od tada postaju nerazdvojni. Iako žive u različitim dijelovima grada, skoro svakodnevno uživaju u zajedničkom druženju. Svoju energiju, kažu, usmjeravaju isključivo na iskrenost i ljubav. Pa Merdina sam upoznala kad sam došla Crveni križ, pored njega upoznala sam još ljudi drugih nacionalnosti. Meni je drago što sam imala priliku poznati druge ljude i lijepo nam je što se družimo. Mnogi sa strane, nažalost, to već malo drugačije shvataju, malo napadaju po navodnicima i pričaju o tome kako možemo to ostvariti, družiti se sa nekom drugom nacionalnosti. Svijetli primjer rušenja barijera dolazi iz Mostarskog teatra mladih, u kojem se godinama grade temelji suživota u ovom gradu. Imam par prijatelja, mislim, s kojima bi izašao, pa kad bi pitao ne znam ćemo me pas ili nešto tako, neki tržni centar ili negdje na kafu koji je na onoj strani, neko kaže šta ćemo tamo. Ja sam u fazonu, ne razumijem baš kako misliš šta ćemo tamo. Imam tih prijatelja koji imaju u svojoj glavi, kao to je druga strana, ja ne želim tamo, može mi se nešto desiti. A uopšte već nije otišao na tu stranu da vidi možda da li će mu se nešto desiti. Jer ljudi
sud je po nečemu što nisu već osjetili. Gimnazija Mostar, koja radi po sistemu dvije škole pod jednim krovom, koju pohađaju djeca različite etničke pripadnosti, uglavnom hrvatske i bošnjačke, školuju se u istoj zgradi, ali nastavu pohađaju odvojeno. Ja sam ko bošnjakinja radila po hrvatskom programu i to se ne stidim kazati. Ja sam učila nekoga, ja sam željela da naučim i da prenesem što sam mogla bolje. A Mostar je zapravo grad paralelnih institucija koji još uvijek po mnogo čemu podijeljen. Grad sa dvije hitne službe, dvije pošte, dva vodovoda, dvije elektroprivrede, dvije visokoškolske ustanove. Mostar je grad paralelnih škola i kulturnih institucija. Obično ljudi se druže, prelaze na sve strane, ali institucije su potpuno podijeljene. Vi, ako tražite bilo koji dokument u gradu Mostaru, ako je za Herceg Bosnu, dobit ćete odmah, ako je u federalnom dijelu, morat ćete rješavati na drugi način. No koliko mladi i građani Mostara danas žive, doista podijeljeno. Nemam problema, ne dijelim nikog po nacionalnosti i to je to. Pa ja mislim da je to očito da se vidi svugdje, recimo ovaj spomenik ovdje pored gimnazije, zato što je tu gdje jeste i zato što je tome kome jeste morao je biti slušan. A u drugu ruku, svi ti spomenici koji se prave, u stvari ne trebaju se praviti jednima i drugima, nego na jednom spomeniku svima zajedno. Ne, to je nekakva psihološka granica. Jedno je s jedne strane, drugo je s druge i tako. Razlike su velike. A da će jednog dana te razlike nestati i da će doći do istinskog ujedinjenja, nadaju se i Merdin i Martina sa početka naše priče. Iako priznaju da su još uvijek daleko od idealne situacije, te da je neophodno raditi mnogo više na pomirenju i uspostavljanju povjerenja. Još da napomenem da večeras u 20 sati počinje Mostarsko ljeto sa sarajevskom predstavom Brašno u venama, koja će biti izvedena u Narodnom pozorištu, a završava koncertom grupe Divanhana 26. augusta, koji će biti održan ovdje na platovu ispod Starog mosta. Bilo ovo uživo iz Mostara, naša reporterka Đinana Kaminić. A sutra završava četvrto izdanje Worm festivala. Festival je ove godine u Sarajevu ponudio izložbe fotografija, filmske projekcije, tematske diskusije kao i razne druge aktivnosti koje su u svezi sa suvremenim konfliktima. Brojni ratni reporteri su danas u Sarajevu. Evo priče. Sarajevo je opet okupilo najbolje svjetske novinare i fotoreportere. No za razliku od 90-ih, kada su u svijet slali fotografije i izvještaje koncentracionih logora, zločina, svakodnevnice običnog čovjeka, opkoljenog grada, danas su tu zbog kulture sjećanja. Svako drugačije gleda na vrijeme 20 godina unazad. Dobitnik Pulitzera, Roy Gutman, među prvim novinarima koji je svijet obavijestio o logorima Bosanske krajine. Ratnog novinarstva nije se odrekao. Danas istu misiju izvršava na Bliskom istoku. Učestvovao sam na panelu o Siriji, o kojoj često veoma intenzivno izvještavam. Zahvaljujući organizatorima Warm festivala, postoji spremnost da se diskutuje i o drugim ratovima koji se sada dešavaju. Jedna od osnovnih razlika između rata u Bosni i Hercegovini i rata u Siriji je to što je svijet mnogo više brinuo za Bosnu. Nisam siguran da su Bosanci toga svjesni zbog činjenice da nije bilo velike intervencije, ali poklonjena je velika pažnja u vladama, parlamentima, američkom kongresu. Sirija skoro i ne dobiva pažnju. Rat traje skoro 7 godina, ljudi ignorišu tu zemlju. Ratnog novinarstva nije se odrekao ni Remi Urdan, autor filma Opsada predstavljenog na festivalu Worm. Skoro 4 godine trajalo je krvoproliće u Bosni i Hercegovini, a isto toliko od 2012. do 2016. godine trebalo mu je da sakupi arhivske dokumente koje je u filmu kombinovao sa vlastitim radijskim ratnim izvještajima. 90. u Bosni i Hercegovini nije zaboravio, ali tvrdi da mnogi jesu. Kada je u pitanju rat ovdje, još postoji poricanje. U postratnim društvima mnogi ljudi ne žele slušati o ratu, žele ga zaboraviti. Zato na festivalu ove godine organizujemo konferenciju Zašto se sjećati, da li se bolje sjećati ili zaboraviti. Mislim da ovdje s jedne strane postoji negiranje, s druge zaboravljanje, dok treći rade na kulturi sjećanja. A da nije bilo Ron Haviva, ne bi bilo ni poznate fotografije iz Bijeljine. U Sarajevu je dvije decenije kasnije otvorio izložbu Tranzicije. Ističe da je, uprkos doprinosu međunarodnih novinara i fotoreportera u ratnoj Bosni i Hercegovini, puno značajniji narativ ljudi koji svjedoče o vlastitim sudbinama. Izložbu Tranzicije napravila je sjajna grupa iz Chicago, Artworks Project. To je nevjerovatno inteligentan i ambiciozan napor da se fotografima pomogne da dokumentuju stvarnost u vlastitoj zemlji. Toliko godina smo gledali radove novinara iz zemalja iz kojih
dolaze. Sada gledamo ideje umjetnika koji su odrasli u zemljama u kojima stvaraju. Za mene se uvijek čast vratiti ovdje gdje sam naučio biti novinar i fotograf. Tada se uglavnom sve radove iz Bosne i Hercegovine koje je svijet vidio radili međunarodni novinari. Sada imamo priliku vidjeti perspektivu ljudi koji razumiju vlastite živote na drugačiji način. Takva naracija je bolja. Rat u Bosni i Hercegovini više je od 2 decenije iza ovih ljudi, a misija nekih od njih još nije završena. Mnogo je još priča koje u nesretnim okolnostima čekaju da budu spašene od zaborava. Drugi dan OK Festa koji se održava u Nacionalnom parku Sutjeska. OK Fest je poseban festival na fantastičnom mjestu uz odličnu organizaciju i sigurno je da će u budućnosti konkurirati za festival sa posebnim europskim priznanjima, rekao je nastupa na Tjentištu frontman grupe Van Gogh Zvonimir Đukić Đule. Ovo je 4. festival koji se održava na Tjentištu. Idemo sada na Tjentište, tamo je naš reporter Vladimir Čolaković. Vladimire, kakvi su utisci sa otvaranja festivala i kakav je večerašnji program? Vlado, moram priznati da nije lako ostati miran tokom ovog javljanja ovdje ispred bine na OK stage-u, OK kampu. U toku je koncert grupe Kanda i Kođa i Nebojša. U pitanju je program prije onog glavnog programa koji će početi nešto kasnije na glavnoj bini OK festivala kada će svirati 2 grupe iz Hrvatske. U pitanju su TBF i Psihomodo Pop, te nakon toga jedna od najpopularnijih regionalnih rock grupa Van Gog. Tokom dana razgovarali smo sa mnogobrojnim posjetiteljima ovogodišnjeg OK Festa. Dosta je ljudi iz Bosne i Hercegovine i regije. Naišli smo na jednu grupu ljudi koji su čak sa Mauricijusa čuli za OK Fest i odlučili ovdje doći na Tjentište uživati u ovom ambijentu, ali i sjajnoj muzici. Negdje još od 13 sati traje muzički program. Najprije su to bili DJ-evi. Negdje oko 17 sati ovdje na ovoj bini krenuli su koncerti, a zapravo vrhunac očekuje se negdje oko 21 sat kada će zasvirati Psihomodo Pop i sami izvođači, kao što si rekao, i frontman grupe Van Gogh naglasili su da je prije svega priroda ovdje sjajna, pa samim tim motiviši izvođače da daju ono sve od sebe, a prema svemu onome što smo čuli od publike naišli su na sjajnu reakciju i mogu reći da mi kao i svi posjetitelji definitivno uživamo u ovogodišnjem OK Festu. E sad, Vladimire, ne moraš više biti miran, možeš zaplesati, uživati, ali do 22 sata kada se ponovno vidimo, bio ovo sa Tjentišta Vladimir Čolaković. I na kraju dnevnika, vremenska prognoza. Dragi gledatelji, pratite pregled vremena N1 televizije. Nakon kratkog predaha, sutra nam se sprema nova porcija kiše i pljuskova. Lokalne nestabilnosti izgledne su diljem zemlje, što više oborina sutra lokalno može biti i obilnija. Do nove jače destabilizacije bit će uglavnom mirno i vedro i tijekom noći. Manja naoblaka može se razviti eventualno u centralnim i sjeveroistočnim predjelima Bosne. Oblaci će uglavnom biti rijetki još i sutra u prvom dijelu dana, dosta bogatog suncem. Vidimo poslije podnevni sati bit će sve tmurniji, kiša i pljuskovi padat će gotovo u cijeloj zemlji. Mjestimice će oborina biti intenzivnija, osobito na jugu i jugoistoku u Bosne, zbog čega je već u ovim trenucima na snazi i niži stupanj meteoalarma sustava koji upozorava upravo na ekstremne vremenske prilike. Iako tijekom lokalnih nestabilnosti vjetar prolazno može pojačati. Sutra će u Bosni puhati slabo umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, u Hercegovini jugozapadnjak. Strujanje će uz naoblaku definirati temperature iduće noći i jutra, uglavnom u rasponu od 12 do 16, kao što vidimo diljem Bosne, na hercegovačkom području nešto viših 20. Na jugu će visok broj stupnjeva zadržati se i sutra tijekom dana, uglavnom oko 32, kao što možemo vidjeti u tmurnim predjelima. Naravno, temperature će biti nešto niže od onih očekivanih srpanjskih, uglavnom u rasponu od 24 do 28. I početkom novog tjedna temperature će još ponegdje biti i niže od uobičajenih za prve srpanjske dane. I dalje nestabilne lokalne nestabilnosti, pljuskovi i grmljavina i dalje će nas povremeno uznemiravati, osobito u ponedjeljak. Kao što možete vidjeti, utorak i srijeda trebali bi biti stabilniji i topliji. I što više, od sredine tjedna ponovno će biti vruće i vrlo vruće diljem zemlje. Toliko. Gledali ste Dnevnik, svakako posjetite i naš portal n1info.com. Ostanite uz naš program. Do Dnevnika u 22 sata. Lijep pozdrav!